Pa mi smo na neki način oslabljeni u situaciji s desnim krilima. Znači oba dva desna krila koja su bila na prvenstvu Europe i Japunđa i Mamić nisu sad u sastavu. Mamić već ima dugu trenu porodu, rehabilitacija sad se treba tek vratit. Japunđa ima povrede koje su tipa upale tetive pa onda moraš to sanirati, pa onda opet ide. Tako da Sad je opet na fazi rehabilitacije i pozvali smo Zadravec koja je već bila član reprezentacije, pa smo Šizmi koji koja je bila na, na dužem, širem popisu. S druge strane imali smo nesreću da je u subotu ustjela posao je to bila udar s lakom u, u glavu, arkadu, puklo je arkada i osam dana ne može ništa. Međutim, ona će biti s nama sastavljeni dvije ekipe, čisto sociološki, psihološki da deli svoje ostale. Sve cure su pozdrave, sve su cure tu, sve su uh, sretne i zadovoljni što su ovdje i možemo se najedati samo najbolje. Pa je, nakon dugo vremena, ovaj, zapravo prvi put ove sezone i zadnji put smo igrali taj Kroacija kup, posle toga nismo imali ništa. Svi smo nekako sretni, svi smo uzbuđeni, svima nas opet zajedno igra. Hoćemo vidjeti gdje smo sad na početku ove nove sezone i normalno ostvariti šta bolji rezultat, tojest plasirati se na Europsko prvenstvo a i nekakav uvod za svjetsko prvenstvo napraviti. Pa je, jesam moram priznat da sam uzbuđena, jako sam sretna zbog, zbog ove prilike da, da mogu biti dio ove velike reprezentacije i evo prvi put okupljanje, iskreno veselim se svemu što me čeka i to je to jedva čekam da krenem.